pomogne kao župan ovdje žiteljima cijelog ovog područja. Ne bavimo se jeftinim populizmom, želimo biti konkretni u prijedlozima. Poštovanje svima, drago mi je da danas se ovdje nalazimo ispred Marišćine s jednom napokon dobrom vijesti. Na moj prijedlog saborskom odboru za okoliš, za zaštitu okoliša i prirode Republike Hrvatske u razgovoru sa predsjednicom Sandrom Benčić iz Možemo usuglasili smo se da je jako potrebno da ovdje dođu svi članovi saborskog odbora koji brinu o ekologiji i zaštiti prirode. Želimo ovdje na terenu da se ljudi upoznaju sa teškoćama koje građani Marčelja, građani cijelog ovog riječkog prstena imaju sa ekocidom i sa trovanjem. Još jednom podsjećam da nitko nije odgovarao u državi, u valjda u kojoj nitko ne odgovara za ništa ili odgovaraju samo određeni koji moraju odgovarati. Nastavni zavod za javno zdravstvo u veljači je napravio mjerenja na samo jednoj točki 116 kemijskih spojeva opasnih, od toga 12 vrlo opasnih, a 5 karcinogenih. I do dana današnjega nitko za to nije odgovarao, a s time se ne radi samo ekocid ovdje na ovom području, nego se i truje građane Marčelja. Koliko krene razvrstavati bio otpad, mi smo riješili cijelu ovu priču iza nas Marišćine. Neka općina Viškovo nađe teren, neka sagradi jednu dobru kompostanu i pomozimo više ljudima. Krajnje je vrijeme.